Luka i tajna upornosti. Bog draga djeco, danas vas vodim u jednu posebnu Lukinu pustolovinu. Ova priča će vas naučiti kako upornost može otvoriti vrata snova i kako je važno nikada ne odustati, čak i kada vam se čini da ne ide. Udobno se smjestite i poslušajte. Jednog sunčanog proljetnog dana Luka je šetao parkom sa svojim tatom. Zrak je bio svjež, a ptice su veselo cvrkutale. U daljini se čula graja djece. Luka je zastao kad je vidio kako na igralištu dječaci i djevojčice igraju nogomet. Brzo su trčali, dodavali loptu, zabijali golove. Luka je gledao zadivljeno. Tata, hoću loptu, hoću odmah igrati kao oni. Tata se nasmiješio. Naravno, Luka, kupit ćemo ti loptu, ali zapamti, za to je potrebna upornost. Nitko ne postane dobar preko noći. Ma ja ću odmah znati, uvjeravao je Luka. Tata mu je kupio novu crvenu loptu. Luka ju je zagrlio i odmah otrčao na igralište. Prvi udarac, lopta je odletjela daleko od gola, skoro preko ograde. Drugi, jedva je prešla nekoliko koraka. Treći, Luka se sapleo i pao na travu. Ljutito je sjeo i odgurnuo loptu. Glupo, ja to ne znam. Tada mu je prišao Marko, kapetan školskog nogometnog tima. Vidim da se trudiš, Luka. Znaš, i ja sam na početku stalno griješio. Tajna je u upornosti. Ja sam šutirao 100 puta dok nisam pogodio. Luka je podigao glavu. 100 puta? I više? Hoćeš da ti pokažem kako se uči? Hoću, rekao je Luka. Marko mu je pokazivao kako pravilno stati, kako gledati prema golu, kako šutirati. Luka je pokušavao i polako je lopta počela ići u pravom smjeru. Od tada Luka je svaki dan vježbao. Ponekad bi padao, ponekad se ljutio, ali je nastavljao. Kiša, sunce, vjetar, Luka je bio na igralištu. Jednog dana, dok je šutirao loptu, prišla mu je Ana, nova djevojčica iz kvarta. Bok, Luka, ja ne znam igrati. Hoćeš me naučiti? Luka se nasmiješio. Naravno, dođi. I tako su zajedno trenirali. Luka je bio strpljiv i veselio se što može pomoći, baš kao što je Marko pomogao njemu. Prošli su tjedni. Luka i Ana su napredovali, a uskoro su se i druga djeca pridružila njihovim treninzima. Igrali su zajedno, učili jedni od drugih i navijali kad bi netko uspio. Jednog dana na oglasnoj ploči pojavio se veliki plakat. Skupno natjecanje u nogometu za djecu iz kvarta. Prijave do petka. Luka i Ana odmah su se prijavili. Luka je okupio malu ekipu i trenirali su svaki dan. Na dan natjecanja igralište je bilo puno djece i roditelja. Luka je bio nervozan, ali odlučan. Njegova ekipa je igrala pošteno, pomagali su jedni drugima i borili se do kraja. Luka je zabio 2 gola, a Ana je spasila 1 udarac blizu gola. Na kraju nisu osvojili prvo mjesto, ali su dobili nagradu za najuporniju ekipu turnira. Nakon utakmice Marko je prišao Luki i rekao: Vidiš, Luka, prava snaga nije u tome da pobjediš svaki put. Prava snaga je u upornosti, u tome da se trudiš i da ne odustaješ. Luka je bio sretan. Znao je da je naučio nešto što vrijedi za cijeli život. Sljedećih dana Luka je s prijateljima organizirao male treninge za mlađu djecu iz kvarta. Njegova upornost inspirirala je druge i igralište je svakim danom bilo sve punije. Pouka priče. Djeco, zapamtite. U životu nije važno koliko brzo nešto naučimo ili hoćemo li odmah biti najbolji. Važno je da budemo uporni, da se trudimo iz dana u dan i da ne odustajemo kada nam nešto ne ide od prve. Svaki mali korak, svaki pokušaj, svaka greška i svaki uspjeh vode nas bliže cilju. I ono najljepše, kad budete uporni, ne samo da ćete ostvariti svoje snove, nego ćete moći pomoći i drugima da uspiju. A to je pravi uspjeh i radost. Djeco, hvala što ste bili uz mene i Luku. Čujemo se uskoro s novom pričom. Pazite na sebe i svoje snove.